Poštovani gledatelji, želimo vam dobar dan i dobrodošlicu u novu sezonu emisija Panorama Zagrebačke županije, koju danas realiziramo iz općine Rugvica. Ostanite s nama. Općina Rugvica i njezini stanovnici pokazali veliko srce pomažući potresom postradalo područje. Zbog oštećenja u potresu za sav promet, od 5. siječnja zatvoren nadvožnjak od Dugog Sela prema Rugvici, no sada bi mogao biti otvoren za vozila ispod 3 tone. Gradi se povezni hodnik koji će povezati školsku sportsku dvoranu i zgradu osnovne škole Rugvica. Irena Pratljačić umjesto u porušenoj Petrinji 9. rođendan proslavila u Rugvici, na poklon dobila tortu i bicikl. Općina Rugvica raspisala natječaj za poticanje poljoprivredne proizvodnje. Nakon katastrofalnog potresa krajem prošle godine, Rugvičani su pokazali veliko srce. Snažno podrhtavanje tla 29. prosinca nakon potresa od 6,2 stupnjeva po Richteru izmijenio je živote tisuća ljudi u Sisačko-moslavačkoj, Karlovačkoj, ali i u Zagrebačkoj županiji. Općina Rugvica i njezini stanovnici od prvog trenutka organizirali su se kako bi pomogli stanovništvu na najteže stradalom području, na koje su sve načine Rugvičani pomogli. Razgovarali smo s načelnikom općine Matom Čičkom 2 dana nakon potresa na Staru godinu, dok se utovarivala prikupljena pomoć u veliki kamion. U prvim satima nakon potresa organizirali smo se i pokrenuli smo akciju svih naših mještana da skupimo potrepštine za Petrinju i Glinu. Jučer smo i odveli prve te pakete pomoći zajedno sa kruhom. Evo sad smo skupili cijeli jedan šleper koji će naši dragi vatrogasci odvesti sa vozačem u Petrinju. Zahvalio bi se svim ljudima jer ovo što je skupljeno u ovome šleperu stvarno su vrijedne stvari koje smo po uputama Crvenog križa skupljali i pakirali. Ja sam uvjeren da će dobro doći. Pa evo, cijelo vrijeme vatrogasci pomažu naravno našoj općini u prikupljenju sredstva za potresom pogođeno područje. Trenutno ovdje imamo preko 40 vatrogasaca, s tim da sva društva nisu angažirana jer nije bilo ni potrebno. Ovdje se nalaze društva iz DVD-a Rugvica, DVD-a Oborovo, DVD-a Preseka, DVD-a Sop Hruščica, Ježevo. Evo, mislim da sam sve nabrojao sad točno. Pa da, u organizaciji općine, jel, naš kombi ide sa upratnjenjem kamiona, ide nekoliko vatrogasaca, ukoliko bude potrebno tamo da dodatno pomognu, ali ja tamo sam angažiran, koliko smo čuli dodatne snage, tako da nema potrebe da odlazimo tamo na to područje. Ono što se desilo nakon ovog drugog potresa, da je 28 ljudi sa cijelim obiteljima došlo u Rugvicu, gdje smo ih smjestili i pobrinuli se da imaju sve moguće što im je trebalo. Oni su još uvijek u jednom velikom šoku. Još nam je pristiglo jučer nekakvih 20 ljudi, ali ono što mogu reći da imamo sigurno raspolaganje još 50 mjesta i 50 ležajeva za sve stradale u ovom potresu. Ono što ne mogu, a da ne spomenem, da se zahvalim mladeži općine Rugvica, koja je zajedno sa Rukomom, zajedno sa svim udrugama pakirala ove pakete. Velika zahvala našim vatrogascima kojih je danas bilo 60 do 70 ovdje, koji su napunili vrlo brzo ovaj kamion, ali ovdje Rugvica neće stati. Zajedno sa gradom Dugim Selom, sa općinom Brckovljani, organizirali smo se i za pomoć Kravarskom i Pokupskom. Uplatit ćemo, u stvari kupit ćemo materijal, najviše daske i grede za ta pogođena područja u iznosu 125.000 kuna. Evo, zahvalio bi se i gradonačelniku i kolegi načelniku iz Brckovljana što smo brzo reagirali i što nećemo naravno koji svi drugi imati ni kakve proslave, ni ćemo imati vatromete, nek ćemo to usmjeriti u ovom dijelu. Ono što mogu još reći da s područja općine Rugvica naših poduzetnika koji imaju mehanizaciju od početka, evo
na poziv kolega iz Pokupskog i Kravarskog, ali i iz Gline. Bili su na terenu cijeli dan, odvezli su, evo, jučer i danas ide još dodatno 10.000 komada prikupljenoga crijepa, tako da jedno veliko hvala svima njima. Danas ćemo pokušati osposobiti dva kontejnera da ih pošaljemo u Kravarsko za ljude koji imaju stoku, a ne mogu otići od svojih kuća, u njima ne mogu biti. Tako da, evo, pokazalo se jedno veliko rugvičko srce, ali ne samo rugvičko, i dugoselsko i goričko. Tako da, evo, hvala vam svima. Istog dana Gradsko društvo Crvenog križa i Zavod za transfuzijsku medicinu iz Zagreba organizirali su izvanrednu akciju darivanja krvi, a darivatelji su čekali i po nekoliko sati da dođu na red. Evo, mi smo sretni da u redu čekaju, što znači da je odaziv jako veliki i da će biti prikupljene nove doze. Naravno, treba će kao i sve ove jučerašnje koje su akcije provedene, i drago nam je i hvala svima na velikom odazivu. Akciji se odazvalo 89 darivatelja, krvi je dalo 72, od toga čak 17 novih. Ja sam Ima Barbarić, imam 18 godina i sad prvi put darujem krv. Zašto baš danas? Pa ne znam, evo, htjela sam prije, ali mislim da je sad najbolji trenutak za to, evo. Pa mi svake godine imamo 20-ak novih darivatelja krvi, to nam je u biti najveća snaga. Naša populacija je relativno mlađa i evo, nastojimo ovako uključiti sve mlade. Ove nove neke lokacije kao što je općina Rugvica, tu nam se baš mladi ljudi prijavljuju, posebno evo, pripadnici vatrogasnih društava, sportskih društava, i to je u biti naša perspektiva za budućnost. Pa mi smo naše akcije uredno obavili, jedna je akcija svega bila odgođena, kasnije se sve to malo nadomirilo, što bi rekli. Naravno, sad pred kraj godine bilo je nešto smanjeno u odnosu na naše planirane akcije, jer računamo da su ljudi u izolacijama, da su neki bolesni, ali evo, sad će se to opet nadomiriti sa ovim izvanrednim akcijama. Mato Čičak u više navrata kao načelnik općine i kao predsjednik županijske skupštine boravio je na stradalom području, posebno u Kravarskom i Pokupskom, a o štetama u Zagrebačkoj županiji kaže: imamo dosta stradalih područja, najgora su naravno Kravarsko i Pokupsko, a stradalo je 80-ak stanova u gradu Zaprešiću, što je ovako začudo, ali evo, razgovarao sam sa gospodinom Turkom, gradonačelnikom, i sa zamjenikom gradonačelnika, imaju stvarno velikih problema, morali su iseliti 80, tako reći, obitelji iz tih stanova. Jedan veliki problem, ali evo, ja sam uvjeren da uz vladu i uz županiju uspjećemo to riješiti. Još ima šteta, naravno, u ostalim dijelovima županije, ali za izdvojiti je grad Ivanić, koji ima štete, grad Veliku Goricu koja ima štete, ali evo, ja mislim da se moramo usredotočiti na pomoć Pokupskom i Kravarskom, jer oni imaju na 15 do 10 puta manje proračune od svih nas, i evo, ja pozivam sve gradonačelnike s područja Zagrebačke županije, sve načelnike da se usmjere svoja sredstva upravo prema tim područjima, jer oni su mali, sa svojim proračunima praktički ne mogu ništa. Pri tome ističe i prvu pomoć Zagrebačkoj županiji od vlade, najprije od 10, a zatim od još 5 milijuna kuna. Moram zahvaliti na kraju vlade Republike Hrvatske našem premijeru, gospodinu Andreju Plenkoviću, koji je samo u jednom danu osigurao 10 milijuna kuna za pogođene u Zagrebačkoj županiji. Ono što je najbitnije je da brzo se reagira, i ova pomoć koja je već jučer jednim dijelom uplaćena je jako bitna i puno veća nego da dođe za mjesec dana kad će biti kasno. Evo, stvarno hvala gospodinu Andreju Plenkoviću koji je promptno reagirao. Načelnik općine Rugvica naglasio je i dobru suradnju s gradom Dugo Selo i općinom Brskovljani u prikupljanju pomoći. Mislim da smo u proteklih mjeseci uspjeli naći zajednički jezik, jer smo vidjeli da na taj način možemo najviše pomoći našim sumještanima, od tog zajedničkog prijevoza, od suradnje preko kanalizacije. Ja sam uvjeren da će u idućim godinama to stvarno biti tako i da možemo puno više zajedno nego sami. Vi gledate panoramu Zagrebačke županije iz općine Rugvica. Ostanite i dalje s nama.
Odmah nakon spoznaje da je u potresu 29. prosinca oštećen nadvožnjak od Dugog Sela prema Rugvici, policija je ograničila prijevoz preko nadvožnjaka za vozila iznad 3 tone. No mnogi se toga nisu pridržavali, stoga je nakon velikog sastanka 5. siječnja odlučeno iz sigurnosnih razloga zatvoriti nadvožnjak za sav promet. Pa evo, nakon današnjeg sastanka gdje su bila gospoda iz Hrvatskih autocesta, iz policijske postaje Dugo Selo, županijske uprave za ceste i predstavnici prijevoznika autobusnog županijskih cesta, donijeli smo odluku da zbog nalaza IGH koje je naručili Hrvatske autoceste, promet na ovoj dionici preko autoceste na ovom našem nadvožnjaku će morati biti kompletno zaustavljen. Jednostavno iz sigurnosti potres se desio, napravio je značajna oštećenja i mogućnost pada na autocestu. Ne možemo riskirati ni naše živote koji prometujemo preko ovog nadvožnjaka, ali svakako ni ljude koji se voze ispod ovog nadvožnjaka po autocesti. Evo, moramo obavijestiti sve stanovnike i gospodarstvenike na području općine Rugvica. Dakle, ono što se dogodilo u ovom razornom potresu koji je pogodio Petrinju, Sisak i Glinu, također je nastradao nadvožnjak Rugvica pred kojim se nalazimo. Jednostavno, zbog rasponske konstrukcije koja je štetnim djelovanjem potresa, analizom stručnjaka IGH preporučeno za zatvaranje za sav promet. Jednostavno, teško je regulirati, može se desiti da je neki kamion prođe, napravi dodatna oštećenja, ugrožen je zapravo dvostruki promet, promet na nadvožnjaku i ispod na autocesti, tako da smo nužni zatvoriti. Dobro je da su Županijska uprava za ceste i HAC već ranije pripremali rekonstrukciju, pa je natječaj raspisan. Pristigle su 3 ponude. Izabran je izvođač radova, no treba proći žalbeni rok kako bi radovi mogli započeti. Da će se jako brzo krenuti u sanaciju i nadamo se da neće jako puno trajati ni sama sanacija ovog nadvožnja. Nakon sastanka vrlo brzo je intervenirala policija i već 5. siječnja u podne za sav promet nadvožnjak je zatvoren. Znači i ulaz i izlaz nadvožnjaka, znači i sa kružnog toka i smjera Rugvice. Alternativni pravac, znači prebacit ćemo dole prema Nart Jaševcu i onaj dio prema Dumovcu, znači prema Sestvenskom Kraljevcu, i prebacit ćemo se na onaj dio prema Ikej. Znači to su sad alternativni pravci vezano za ovaj dio Rugvice koji ide prema gradu Zagrebu, odnosno prema Dugom Selu. Stavljamo, znači, ove betonske prepreke, one New Jersey tako zvane, tako da zatvorimo taj promet da se ne bi slučajno neko provukao i ne daj Bože da se ne bi šta desilo. Ipak, nakon brojnih sastanaka, razgovora sa prometnim i građevinskim stručnjacima te izrađenim dodatnim elaboratima, prometovanje nadvožnjakom ovih će dana ponovo krenuti, ali samo za vozila do 3 tone i to u jednom smjeru, što će se osigurati dodatnom prometnom signalizacijom. Načelnik Mato Čića kaže kako je mještanima dosadašnji način prometne regulacije stvarao veliki problem u svakodnevnim obavezama, te su uz velike napore uložili dodatni trud kako bi se osigurao jednostavniji i kvalitetniji život s obzirom na cjelokupnu situaciju. Sa Čazmatanom ćemo dogovoriti da će djeca morati ići tim alternativnim pravcima, malo će duže čekati, ali mislim da sigurnost svih nas je bitnija od bilo čega i od vremena i od svega. I evo, organizirat ćemo da djeca mogu doći u školu, da ljudi mogu doći na posao. Istovremeno pozvao je sve sudionike u prometu da poštuju postavljena ograničenja. U ponedjeljak je i u osnovnoj školi Rugvica započelo drugo polugodište za učenike nižih razreda. Evo, započela je školska godina za naših 280 učenika nižih razreda, učenika od 1. do 4. razreda koji su krenuli u drugo polugodište, dakle, a viši razredi su nam na online nastavi. No zbog zatvorenog nadvožnjaka, dio učenika putnika u školu će morati ranije, kaže ravnatelj Robert Munđer. Da, evo, naš broj putnika je preko 70% učenika koji većinom, dakle, koriste ovaj prijevoz. Imamo novu situaciju vezanu uz nadvožnjak, dakle, koji je zatvoren zbog sigurnosti svih nas. Dakle, i učenici od strane Ježeva, dakle, i
onih tamo. Dakle, sela moraju ići na autoput i imaju obilazni put oko na Svibovski otok. Ovim putem bih se htio i obratiti roditeljima da budu strpljivi, dakle, i da imaju razumijevanja za ovaj problem nadvožnjaka, dakle, i opet nešto malo raniji polazak učenika prema školi. Krajem prošle godine započeli su radovi na povezivanju školske sportske dvorane i osnovne škole. Je, evo, konačno su krenuli radovi na spojnom hodniku škole i dvorane, što smo dugo očekivali i velika je potreba u našoj školi. Evo, ovim putem se želim zahvaliti na dobroj suradnji sa našim osnivačem, županijom, pročelnikom županije i predsjednikom Skupštine Zagrebačke županije, našim načelnikom. Dakle, i evo, konačno, nakon provedenog natječaja i svih onih proceduralnih stvari, evo, radovi su krenuli. U razgovoru sa nadzornim izvođačem mogu tvrditi da radovi jako dobro napreduju, da su svi zadovoljni i neka dinamika nam prognozira da bi to kroz evo, nekih nekoliko mjeseci, dakle 2 do 3 mjeseca možda biti moglo biti i gotovo. Što će to značiti za učenike zapravo? Pa ovo će za učenike i za sve nas značiti jako puno. Dakle, u organizacijskom smislu, dakle, ne treba naglašavati koliko znači, dakle, nakon nastave tjelesne i zdravstvene kulture i treninga, prelazak u zimsko vrijeme na otvorenom do škole i u obrnutom, dakle, jako puno. Umjesto u svom domu, 9-godišnja Irena svoj rođendan je proslavila u Rugvici. Dobar dan. Ja sam čula da ovdje ima jedna slavljenica. Kako slavi rođendan? Sretan ti rođendan, Zlata. Upravo danas Irena Pratljačić slavi svoj 9. rođendan, no ne u svom rodnom domu u Petrinji, već u Rugvici. Rođendanskom tortom iznenadila ju je predsjednica općinskog vijeća Rugvice Ana Munić. Irena, sretan rođendan, općina Rugvica. Bravo. U povodom tvog 9. rođendana ja ti želim puno sreće, zdravlja, svega onoga što si ti želiš i da budeš sretna. Nadamo se da ćeš sljedeći rođendan dočekati kod svoje kuće. Ja se zovem Irena, prezivam se Pratićić, treći sam razred. Ovdje mi je malo onako neugodno, zato što nisam baš u svojoj kući. Ali dobro, bolje mi je tu, jer se, barem sam se spasila i nisam na ulici, to je to. Su ti inače najbolji prijatelji, prijateljice s kojima bi rado ovako proslavila rođendana, sad ne možeš? Pa svi su mi najdraži, svi su mi najbolji prijatelji. Poklone za Irenu i njezinu braću Gabriela i Davida uručilo je gradsko društvo Crvenog križa. Veliku obitelj predstavio nam je sretni djed Sebastian Gusić, vedar i nasmijan, iako slijep i nepokretan. Ja sam djed. Otac sam Nikole. Mislim i Mateje, cijetke. Imamo 30 unuka i 10 djece, ja i ovaj. Znači imamo sina, 3 sina imamo. Anton, Augustin i Nikola. Imam 7 kćeri. Mislim, svi oni imaju djecu, imam 30 unuka i 1 para unuka. Imam čerku ovdje u Brskovdane, koja je udata, ima 3 djece. Od kako sam došao u Hrvatsku, rođeni su mi, došli sam sa 8 djece, a rođeni su mi još 2 u Hrvatsku, ova Mateja i Augustin. Augustinu je Tuđman kum, predsjednik. A kako je prošla njihova obiteljska kuća u Petrinji, priča baka Filjka. Pa kao sin je bio tamo i ja nisam mogla otići radi njega jer ne mogu ga ostaviti, pa gdje te ne može, ona ima djecu mali, znaš kako te, a dosta je kuća stradila, tako da je plafone dolje i kak je krov, sve voda unutra, sve komplet, sve. Tako da nije za život, da onda smo tražili taj, kak se zove, kontejner. I sada su juče donijeli, pa će vidimo sad kako ćemo to sad srediti tamo, da bi mogli bar da se vratim. Bar neko da se vrati. Njega ne mogu još tamo nositi jer nemam
nema WC, nema ništa i njega moram stalno... Jer ja sam i slijep i bez noge. Tako da, ali opet kažem, hvala Bogu, svi su živi i zdravi, toliko djeca, toliko unučad. To je najglavnije da su svi živi i zdravi, a drugo sve će bude polako. Ovdje u Rugvici, gdje je trenutno 11 članova njihove obitelji, snašli su se dobro. Dobro, dobro, hvala čovjeku što nas je primio i da smo to... Zahvaljujem dobrim ljudima. Inače ne bi imali gdje, inače bi morali biti po livadi, kao svi drugi. Tako da, ja kažem opet hvala ti Bože da su svi živi i zdravi, i unučad, i djeca, i svi. Pa drugo bit će. Mi smo navikli i po livade i... Ovo nam je već 15. put što se selimo. Ali dobro, neka, hvala Bogu, opet bit će svega, samo nas neće biti. A onda je slijedilo još jedno iznenađenje za slavljenicu Irenu i njezinu braću Gabriela i Davida. Od Crvenog križa na poklon su dobili bicikle. I dok su djeca odmah željela isprobati poklone, Gordana Kocej govori nam koliko je osoba stiglo iz Petrinje na Dugoselsko i Rugvičko područje i na koji im način pomaže Crveni križ. U ovo vrijeme na područje i Rugvice, Dugog Sela i Brckovljana došlo je 80-ak osoba. Evo danas smo saznali da je jedna nova obitelj došla. Neki su međuvremenu otišli, kažem novi dolaze. I došli su već i prvo večer su neke obitelji došle. Mi smo nastojali odmah u suradnji sa općinom Rugvica osigurati ono što im je za prvu ruku bilo potrebno. Evo i sada ih nadalje obilazimo i to namjeravamo i dalje raditi i unutar maksimalno naših mogućnosti i pomoći ljudima. Ovdje se prikupljalo na više lokacija u osnovnoj školi i u Narti Alševcu u Caritasu tamošnjem, na našoj lokaciji u Crvenom križu. Znači, još dan danas ljudi donose i mi prihvaćamo naravno tu svaku pomoć i raspoređujemo je kako je kome potrebno. Pa evo, za područje općine Rugvica, općina Rugvica osigurava kruh redovno, a mi smo ih osigurali sa hranom i higijenom, nadam se da je dovoljno. A nas ćemo evo i razveseliti kada imamo ovako neku lijepu prigodu, da ipak se osjećaju ugodno i... To su bitni datumi u životu svakog djeteta i nastojat ćemo i tako im pomagati. Baka i djed puni su hvale za smještaj i općenito za pomoć koju je dobila njihova velika obitelj u Rugvici. I sa hranu tu večer kad smo došli i sa sve. I do načelnika, ne mogu, stvarno dobri ljudi, susjedi ovdje od Crvenog križa, svi su bili, svi. Ja sam rekao, zahvaljujem svima, pomoć dobrim svako, ljudima. Svako, jeli, što kažu, hvala im od srca svima koja kakvu pomoć nam je pružio u te teške trenuci. I tako kažem, hvala Bogu da su mi djeca, unučadi, svi živi i zdravi, nijedno nije stradalo u te ruševine, ali to je bilo gadno, to je bilo, ja kažem, ne daj Bože nikom tako, strahotno. Naravno, u takvim situacijama svi za jednog, jedan za sve. Ne daj Bože da se mi nađemo u takvoj situaciji i nadamo se da bi doživjeli isto tako. Zahvaljujem dragome Bogu što mi je dao dobru obitelj. Stvarno su mi svi obitelj jako dobro, svi su od jedan za drugoga. Od žene pa do najmanjega unuka i para unuka. I općina Rugvica pozvala je svoje stanovnike da prijave štete ukoliko su ih imali tijekom nedavnih potresa, a obrazac za prijavu šteta nalazi se na službenoj stranici općine Rugvica. Isto tako, općina Rugvica obavještava sve poljoprivrednike s područja općine da će i ove godine financirati nabavku sjemenskog kukuruza i mineralnih gnojiva. Korisnici zajma mogu biti poljoprivredni proizvođači s područja općine koji su podmirili sva dugovanja po prethodnim zajmovima kao i sva dugovanja na osnovu komunalne naknade i naknade za uređenje voda. Predbilježbe se prikupljaju do petka 29. siječnja u 12 sati, a obrazac izjave podiže se na ulazu u zgradu općine svaki dan od 9 do 14 sati. Zbog epidemioloških mjera popunjeni obrazac ubacuje se u poštanski sandučić općine Rugvica. Poštovani gledatelji, bila je to naša prva ovogodišnja emisija Panorama Zagrebačke županije iz općine Rugvica. Hvala što ste bili s nama i gledajte nas ponovno sljedeće srijede u ovo isto vrijeme. A do tada, srdačan pozdrav!